Dobar vam dan, vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar vam dan. U četvrtak 17. siječnja 2019. godine u prostorijama Sparka u 18 sati održat će se Fuck Up Nights Mostar. Tim povodom ugostili smo gospođu Ivu Đikić. Pa gospođica Đikić, prije svega dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar vam dan, hvala na tome što ste me ugostili i srdačan pozdrav za vas i za sve vaše slušatelje. Pa evo za početak nam kažite što je to Fuck Up Nights i što očekuje posjetitelje. Pa ovako, Fuck Up Night je jedan globalni pokret gdje uspješni poslovni ljudi pričaju o svojim poslovnim padovima, lošim odlukama i nekim stvarima koje nisu baš rezultirale najbolje. Fuck Up Night, kao što sam rekla, globalni pokret, franšizu za grad Mostar imamo mi skupa sa našim partnerima Intera Tehnološki park, gdje se 2 puta godišnje održava Fuck Up Night u Sparku, a 2 puta u Interi. Pa evo, što to očekuje posjetitelje koji dođu? Pa posjetitelje prvo očekuju jedne poučne priče gdje mi svi možemo čuti da se uspjeh ne sastoji od niza uspješnih priča i nekih divnih događaja gdje na kraju se izrodi jedna uspješna priča, jedan uspješan poslovni čovjek ili žena, nego da se uspjeh sastoji od niza i loših nekih odluka, jako teških trenutaka i da stvarno puno toga nečeg lošeg treba proći da bi se na kraju zasijalo u svom cilju koji imamo. Ja uvijek kažem da nekako pouku koja se izvuče iz Fuck Up Nighta jeste da najteže priče nisu one koje smo izgubili, nego su najteže bitke one koje nikad nismo pokušali dobiti. Da, a planirate li u budućnosti organizirati neke slične događaje u Sparku? Pa naravno, mislim Spark je uvijek i bio i bit će jedna zajednica koja gradi community mladih ljudi gdje mi njih suportamo u svim njihovim idejama i namjenama, naravno. Na ovom Fuck Up Nightu će se također predstaviti nova direktorica Sparka, Maja Miljević, koja je imala svoju uspješnu priču Zdravu logiku i gdje će pričati o svim svojim neuspjesima koje je doživjela kroz svoju karijeru i gradnju Zdrave logike. Edin Mehić, koji je direktor posao BA portala i Networks akceleratora, će također reći par situacija gdje je on zeznuo nešto u svom poslu i gdje je donosio loše odluke. Također ćemo imati gosta iznenađenja kojeg ćemo objaviti na našim društvenim mrežama, te ja zbilja sve pozivam da nam se pridruže jer će imati što naučiti i izvući baš jako, jako dobre pouke. Gospođica Đikić, hvala vam puno na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Hvala vama, želim vam ugodan dan, pozdrav svima i 17.1. nas posjetite. Evo, hvala vama također, lijep pozdrav. Ugodan dan, doviđenja. Dragi slušatelji, s nama je danas bila gospođica Iva Đikić, s kojom smo razgovarali o Fuck Up Nights Mostar koji će se održati u Sparku u četvrtak 17. siječnja 2019. godine. U nastavku ostanite uz program običnog radija, nakon kratkog reklamnog bloka slijedi nam najbolja domaća glazba.